Ako želite izvoziti vaš proizvod izvan Europske unije, ovisno o pravilima u toj zemlji, bit će vam potreban još jedan dokument, potvrda o porijeklu robe. O čemu je riječ govori nam Dunja Resman-Bartolec iz Odjela za poslovne informacije Hrvatske gospodarske komore. Svaka roba može imati dvije vrste podrijetla. Može imati povlašteno podrijetlo ili nepovlašteno podrijetlo. Hrvatska gospodarska komora izdaje potvrde o nepovlaštenom podrijetlu kojim se dokazuje ekonomska nacionalnost robe. Odnosno, da pojasnim, roba može biti, na primjer, hrvatskog podrijetla, može biti podrijetlo iz zemalja EU ili može biti podrijetlom iz treće zemlje. To je potvrda koja je potrebna izvoznicima roba za nastup na stranom tržištu. Tu potvrdu traže pravne i fizičke osobe kojima zemlja koja uvozi njihovu robu prema vlastitim pravilima traži potvrdu o porijeklu robe. Danas je još uvijek problem što podrijetlo nije harmonizirano, odnosno svaka zemlja uvoznica ima svoja pravila podrijetla. Taj problem se pokušava riješiti na nivou svjetske organizacije. Za sada je za ovaj proces potrebno nekoliko dolazaka i nešto papirologije, no uskoro će se i ovaj proces ubrzati digitalizacijom. Sredinom ove godine bi se trebalo digitalizirati i izdavanje potvrde o podrijetlu, jer trenutno stranka koja treba potvrdu mora doći u komoru, mora ispuniti zahtjev za izdavanje potvrde o podrijetlu, mora se vratiti u svoju tvrtku gdje nam ovlaštena osoba mora potpisati taj zahtjev i onda opet se vraća u komoru, znači mi bi digitalizacijom smanjili ta 3 koraka na 1.